Hare
dobar dan, dobro večer, odnosno Hare Krishna svima. Evo, današnji dan je sav u znaku pojave Nityanande Prabhua na ovom svijetu, ali ne samo i dan pojave, nego općenito samo prisustvo i dostupnost gospodina Nityanande. Predavanje je malo ovako više formom i sadržajem i terminologijom prilagođeno za praktikante procesa, pa se ispričavam ako je neko nov, pa mu možda neće biti familijarni termini koje ću koristiti. Imamo i druge komponente ovog programa danas koji su možda ipak prilagođeniji novim gostima. Predavanje je više ovako ipak posvećeno. Pričat ću o Nityanandi, o teologiji, identitetu osobe gospodina Nityanande i tako dalje, pa možda će neki termini biti malo ovako insajderski više, ali eto, šta da se radi. Inače, Narottama Das Thakur je jedan od ačarija u Gaudiya Vaishnava Sampradaji i piše da će osoba dobiti umirujuću mjesečinu jednaku mjesečini milijuna mjeseca kad uzme utočište lotosolikih stopala gospodina Nityanande. Opisano je u našoj vajšnavskoj literaturi prethodnih ačarija da ako netko doista želi prići gospodinu Čejtanji ili želi ući i dobiti uvide u rasa, ples i odlike i zabave Rade i Krišne, mora se prvo čvrsto uhvatiti za njegova lotosolika stopala. Gospodin Nityananda je također poznat kao Nitai, kao Nityananda Ram, kao Nityananda Prabhu ga zovemo i tako dalje. I preuzeo je ulogu zapravo gospodinovog sluge gospodina Krišne, njegovog bliskog suradnika u njegovoj misiji širenja, pjevanja svetih imena u obliku Harinam Sankirtan pokreta. Podijelio je milost gospodina Krišne svim palim uvjetovnim dušama ovog doba kroz taj proces i on je kao gospodinovo tijelo koje se manifestira kao Balaram za gospodina Šri Krišnu, poznati kao Lakšman u Rama Lili za gospodina Ramu i u Sankirtan pokretu gospodina Čejtanje opet se pojavljuje kao gospodin Nityananda, bliski suradnik gospodina Čejtanje Mahaprabhua. Međutim, prije nego što zaronimo u taj mistični teološki sadržaj obavijen oko gospodina Nityanande, volio bi ipak malo da ga doživimo i osvijestimo kao povijesnu osobu, znači kao nekoga, ne sad kao neki filozofski pojam, nego konkretna osoba koja je živjela. Vratimo se našim mentalnim vremeplovom nazad u 15. stoljeće. Srednji vijek je pri kraju, počinje renesansa, ne znam koliko se sjećate lekcije iz povijesti, šta se tad odvijalo u 15. stoljeću. Na primjer, u tom stoljeću to je jedno od najrevolucionarnijih stoljeća u povijesti. U tom stoljeću Gutenberg je izumio tisak 1440. Konstantinopol je pao. Otomansko carstvo je porazilo Bizant. Također tad se odvijao i poznati rat ruža. Navodno postoji Netflixova serija o toj temi, o kraljevima tog vremena. Poznata kuća Lancaster se borila protiv kuće York za to ko će biti kralj Engleske. Tada je bio kralj Engleske u to vrijeme Edward York. Njegovom smrću dolazi na vlast poznata dinastija Tudor i tako dalje. Međutim, i dok su se na svjetskoj povijesnoj sceni upravo odvijale takve i slične povijesne radnje, šta se odvijalo na drugom kraju svijeta u to isto vrijeme, u jednom mirnom malom selu u Indiji, u zapadnom Bengalu, poznatom kao Eka Čakra. Rodio se gospodin Nityananda, precizno 1473. godine. Moj duhovni učitelj kad je davao lekciju za dan pojave gospodina Nityanande, prvo je pročitao, umjesto stiha i smisla, pročitao iz čitanja Bhagavata i nekih tekstova malo o gospodinu Nityanande, tako da ću ja sad prvo malo pročitati da se uživimo u taj ugođaj njegovog pojave, njegovih zabava, pa ćemo onda malo prokomentirati šta to znači za nas u ovom stoljeću na zapadu, koja je relevantnost te povijesne činjenice da se gospodin Nityananda pojavio, što to znači za nas. Tako da ću malo prvo pročitati tekst koji sam pripremio. Eka Čakra, za one kojima treba kontekst, Eka Čakra je selo smješteno oko 4 sata autom sjeverno od Majapura.
I može se i danas do njega doći autobusom ili taksijem. Nityananda Prabhu pojavio se na povoljan 13. dan Trajodaši, svjetle 14. mjeseca Mage, kao sin pobožnog Brahmane. Njegovi roditelji bili su Hadaj Pandit i Padmavati. Stanovnici Eka Čakre bili su potpuno zaokupljeni ljubavlju malog Nitaja. Kao dijete volio je neprestano glumiti zabave Šri Krišne i gospodina Rame sa svojim prijateljima iz djetinjstva. Proveo je prvih 12 godina uprizorujući ovakve vrste razonoda. Ima bijeličastu put gospodina Balarama, a glas mu je dubok i melodičan. U 13. godini, putujući sanjasi koji je bio gost gospodinovih roditelja, zatražio od njih da pošalju Nitaja sa njim kao pratioca. Njegovi roditelji, posvećeni vedskoj kulturi, nisu mogli odbiti njegov zahtjev i nevoljko su se rastali od Nitaja. Gospodin Nityananda je obišao sveta mjesta u sjevernoj i južnoj Indiji sve dok nije stigao u Navadvip i susreo Čaitanju Mahaprabhua. Posjećivao je različita sveta mjesta kako bi ih očistio od grijeha koje su ostavili hodočasnici. Napokon je stigao u Jagannath Puri, gdje je uzeo daršan od gospodina Jagannathe i utopio se u oceanu blaženstva nakon što je ugledao božanstvo gospodina. Iz Jagannath Purija ponovno se vratio u Maturu. Nityananda Prabhu upoznao je Čaitanju Mahaprabhua 1506. godine, u dobi od 32 godine, dok je gospodin Čaitanja imao 20 godina. Gospodin Nityananda u svojoj ulozi izvornog duhovnog učitelja odigrao glavnu ulogu u širenju juga Dharme, Sankirtana, diljem Gaudadeša, Bengala, Odise. Njegova je milost bila neograničena, a ljudi sretni što su došli u kontakt sa njim, uživali su u nektaru njegovih uputa i bili su preplavljeni ljubavi prema Bogu. Raghunath Das, jedan od 6 Gosvamija, započeo je proslavljeni dan Mahotsava festival, Panihati, milošću gospodina Nityanande i tako je mogao služiti Čaitanju Mahaprabhua. Bhakte i danas slave taj festival. Zbog bezgranične milosti gospodina Nityanande, čak su i najpalije duše, poput Jaga i Madeja, dostigle milost pjevanja Krišninih svetih imena. Gospodin Nityananda oženio je Janavu Devi Vasudu, 2 kćeri Suryada Sarakela, koji je bio brat Gauridas Pandita, intimnog suradnika Čaitanje Mahaprabhua i duhovnog učitelja Šrila Shyamananda Pandita. Nityananda Prabhu imao sina i kćer po imenu Virabhadra i Ganga Devi od Vasude. Jednom je Čaitanje Mahaprabhu pozvao gospodina Nityanandu da dođe na ručak u njegov dom. Prihvativši poziv, gospodin Nityananda je otišao sa gospodinom Čaitanjom i bio je dobro primljen u svom domu. Kad su oba gospodina sjela za ručak, činilo se kao da gospodin Ramachandra ruča sa Lakšmanom. Dok im je majka Sači radosno posluživala hranu, počeli su je jesti s ljubavlju. Onda su se odjednom 2 tanjura s hranom pretvorila u 3 tanjura. Kad su se te 2 osobe počele smiješiti, majka Sači se vratila s još hrane, ali na svoje iznenađenje, umjesto 2 božanske osobe, mogle pronaći samo 2 privlačna dječaka, jedan bijela, drugi tamne puti. Obojica goli, četveroruki, držeći školjku, disk, topuz, lotos, plug i štap. Također su bili ukrašeni šrivace kao stuba draguljima i nosili su naušnice u obliku morskih pasa. Majka Sači također je mogla vidjeti svoju snahu u srcu svoga sina, onda odjednom više ništa nije mogla vidjeti. Pala je na zemlju uz neprestane suze ljubavi koje su je močile cijelo tijelo i odjeću. Dok je padala u nesvijest, riža koju je nosila bila je razbacana po cijeloj sobi. Gospodin Čaitanja odmah ustao, oprao ruke i smirio je. Ubrzo je majka Sači oživjela, ali je samo plakala u svojoj sobi. Teško je disala i tijelo je drhtalo. Bila je ekstatična od ljubavi prema Bogu i zaboravila je sve ostalo. Jednog dana, kad je gospodin Nityananda boravio u kući Šrilas Thakura, vrana je došla i odletjela sa zdjelom napravljenom za čuvanje gija za gospodina Krišnu. Majka Malini Devi, žena Šrilas Thakura, vidjela je vranu koja se vratila nakon što je ostavila zdjelu u gnjezdu. Zabrinuta zbog toga, počela je plakati. Tada je gospodin Nityananda stigao tamo i saznao razlog njezine tuge, uvjeravajući je da će joj donijeti zdjelu
Gospodin se okrenuo vrani i zamolio je da vrati zdjelu. Vrana je izvršila naredbu gospodina i vratila se sa zdjelom u ustima. Malini Devi, koja je dobro poznavala slave gospodina Nityanande, onesvijestila se u ekstatičnoj ljubavi vidjevši ovaj prekrasan, neobjašnjiv događaj. Nakon što je ozdravila, uputila je svoje molitve, nakon što je došla svijesti, uputila je svoje molitve sa poštovanjem gospodinu. Jednom drugom prilikom gospodin Nityananda izveo veliki kirtan u Panihatiju sa svojim baktama. Nakon toga naredio je svojim slugama da mu izvrše abišek. Svi bakte na čelu s Ragava Panditom napravili su sve pripreme i okupali gospodina vodom iz Gange, dok su svi pjevali njegovu slavu. Nakon abišeka obukli su ga u novu odjeću i nanijeli na njegovo tijelo sandalovu pomast. Ukrasili su ga cvjetnim vijencima, tulsi i ogrlicom. Zatim je gospodin sjeo na prijestolje i pogledao sve obasipajući ih Krišna premom. Naložio je Ragavi Panditu da napravi vijenac od cvijeća kadambe, rekavši da mu se jako sviđa to cvijeće. Kad je Ragava Pandit ponizno rekao da sad nije sezona cvjetanja kadamba cvijeća, gospodin mu je rekao: molim te, odi kući i potraži ih. Samo to učini sa vjerom. Kad je Ragava Pandit stigao kući, iznenadio se ugledavši prekrasne mirisne kadamba cvjetove procvjetale na stablu limuna u njegovom dvorištu. Svladan ekstazom, Ragava Pandit je brzo napravio vijenac od njih i ponudio ga gospodinu. Svi su se Vajšnave tako osjećali vrlo sretnima. Na taj način gospodin Nityananda pokazao mnoge nepojmljive zabave pred svojim baktama, utapajući ih u ocean transcendentalne ekstaze. Gospodin je završio svoje zemaljske zabave ulaskom u božanstvo Bankim Raj Krišna, smješteno blizu Eka čakre. Eto, to su neke od tekstova, isičci, sličice iz života gospodina Nityanande i Chaitanya Mahaprabhua, koje sam odabrao ovako malo za pročitati kao uvod u njegovu pojavu. I ačari objašnjavaju da je uloga Nityanande za nas kao praktikante Sankirtan pokreta vrlo značajna, da nitko zapravo ne može prići Chaitanya Mahaprabhu na adekvatan način ukoliko prvo ne dobije milost i ne uspostavi odnos sa gospodinom Nityanandom, koji je zapravo izvorni duhovni učitelj. On je Balaram, Nitai Ram, posjeduje svu snagu, odnosno onu snagu koja je relevantna za osobe koje su krenule duhovnim putem. Koja je to snaga? To je snaga da iskorijeni grešne sklonosti i grešne ukuse iz srca ljudi koji su krenuli putem predanog služenja Šri Krišne. To nije neka sirova sila, već snaga zapravo čistoće u svjesnosti Krišne. I gospodin Nityananda je primjer idealnog sluge gospodina. On vrši vrlo, vrlo povjerljivu službu za Šri Chaitanya Mahaprabhua. U Chaitanya Charitamriti opisano je da radi zapravo, nema kraja opisima službe koju radi za gospodina Krišnu. Opisano je da uvijek ima tu tendenciju da prihvati položaj sluge gospodina. Postaje obuća gospodina, postaje štap gospodinu, postaje sjedište, krevet, odjeća i ekspandira svim svojim energijama razne službe za njega. Pisano je da zapravo gospodin Nityananda Balaram manifestira čitavi duhovni svijet. Ništa se ne može zato usporediti sa službom koju on pruža, Nityananda Prabhu koju pruža gospodinu Krišni. Možemo reći da je na neki način on svevišnji božanski sluga u obliku guru tatve. Zato Gaudija Vajšnave već stoljećima kultiviraju to raspoloženje da uzmu utočište Nityananda i čineći to zapravo dobivaju naklonost gospodina Krišne. Izvorni guru, izvorni duhovni učitelj, kao je i ačarja, naš ačarja, poznat je po nekim crtama svoje osobnosti kao različit od gospodina Chaitanje. Njegova ideja nije da bude klon Chaitanya Mahaprabhua, Nityananda. On je po mnogim crtama svoje osobnosti i svojem raspoloženju drugčiji od Vishvambar Miše, Šri Chaitanje. Nityananda, recimo, možemo reći tako, ima svoj lik i djelo. Jel? Poznat je recimo po svojoj samilosti prema
prema svom fokusu na uvjetovane duše ovog materijalnog svijeta. Kad gledamo, recimo, promatramo, kontempliramo božanstva Šišigor Nitaj, ako su božanstva pravilno izrađena, možemo vidjeti da pogled Čaitanje Mahaprabhua blago ide prema gore. Zato jer njegov fokus je zapravo na zabavama. Kad gledamo gospodina Čaitanju u božanstva Šišigor Nitaj, vidjet ćemo da njegov pogled ide prema gore, blago prema gore, zato jer je njegov fokus na Radi i Krišni. On gleda prema duhovnom svijetu. Onaj koji je studirao Čaitanja Charitamritu znače koji su unutarnji razlozi pojave Čaitanje Mahaprabhua u ovom svijetu. Ti da osjeti tu draž predanog služenja koju bakte osjećaju kad služe njega kao Krišnu. Krišna želi osjetiti zanos koji Radharani osjeća prema njemu, zanos koji bakte osjećaju prema njemu. Znači, Čaitanje Mahaprabhu je malo poseban. Dok s druge strane, kad gledamo Šišigor Nitaj božanstvo, vidjet ćemo da oči Nityanande Prabhua idu prema dolje. To je zato jer je njegov fokus na uvjetovanim palim dušama ovog materijalnog svijeta. Stoga on je na neki način, možemo reći, avatar samilosti i nama je vrlo relevantan u našem duhovnom životu. Tako isto osobnost, karakter i energiju utjelovio je u velikoj mjeri i demonstrirao naš osnivač Acharya, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. I nakon što je sad prošlo 500 godina, zapravo sad ćemo, Prabhupada kaže prije 500 godina, sad će uskoro biti 600 godina, morat ćemo se prebaciti, oni koji imaju naviku govoriti, Čaitanje Mahaprabhu se pojavio prije 500 godina, još malo za 30-40 godina ćemo moći komotno govoriti. Čaitanje Mahaprabhu se pojavio prije 600 godina. Da, vrijeme leti. U Čaitanje Charitamriti, da, možemo se pitati koliko smo otplovili od tog raspoloženja gospodina Nityanande i što možemo učiniti da mu se približimo. U Čaitanje Charitamriti Krishnadas Kaviraj Gosvami opisuje zabave gospodina Nityanande. Vrlo podrobno objašnjava da je Nityananda Balaram. Balaram hojilo Nitaj. Balaram je sišao kao Nitaj. Nandana je sišao kao Čaitanja, a Balaram je sišao kao Nityananda. I on opisuje poziciju gospodina Nityanande, baš kao što i opisuje poziciju gospodina Čaitanja. Objašnjava da je Nityananda izvorni Sankarshan, koji je izvor svih ekspanzija gospodina. Maha Sankarshan se ekspandira iz njega, Chaturvyuha se ekspandira iz njega, Purusha Avatari, Mahavišnu, Garbhodakashayi Višnu, Kshirodakashayi Višnu se ekspandira iz njega. Dakle, Nityananda Ram je svevišnja božanska osoba, gospodin Balaram, i opet pojavljuje se u obliku bakte, kao što se Šri Čaitanja Mahaprabhu pojavio u obliku bakte i Nityananda je isto tako demonstrirao baktu gospodina Krišne u jednom specifičnom raspoloženju. Pojavio se zapravo sa namjerom, također kao i Čaitanja, da kuša tu ekstatičnu ljubav i zabave koje su opisane u Čaitanje Charitamriti pokazuju nam tu vrijednost suštinske prirode uzimanja utočišta bakte, kao što ju Nityananda uzima u stopalima gospodina Čaitanje. Opisuje se tako da ako osoba nema taj odnos ili zanemaruje odnos sa Nityananda Prabhuom, ne dobiva milost gospodina Nityanande i ne djeluje u tom smjeru, upitno je kolika je njegova šansa, koliko je izgledno da će napredovati u dobivanju milosti gospodina Čaitanje. Stoga Čaitanje Mahaprabhu opisuje Raghunadas Gosvami, jedan od ačarija u našoj liniji, je posvetio puno vremena pišući o tom teološkom značaju milosti gospodina Nityanande. Raghunadas Gosvami ponovno opisano je pokušavao se osloboditi svoje zapletenosti u obiteljski život, pokušao je dostići to društvo gospodina Čaitanje. I nikako nije bio uspješan. Pokušavao je na ovaj i onaj način, ali nije mu polazilo za rukom postati sluga i pratioc gospodina Čaitanje. Bio je čak očajan u jednom trenutku i u konačnici došao u Panihati, gdje se nalazio tad u to vrijeme Nityananda Prabhu. Isprva je samo stajao, iz daljine ga promatrao je Nityanandu, njegove aktivnosti, njegove bakte i pratioce
i s čime su se to oni bavili. U jednom trenutku iz daljine Nityananda Prabhu usmjeri svoj pogled prema njemu i kaže mu: hej ti tamo, šta stojiš u daljini i poput nekog lopova samo gledaš? Dođi ovdje. I njegovi asistenti su Raghunadas Gosvamija doveli pred njega i kaže mu Nityananda Prabhu sa smješkom: sad ću te kazniti. I kazna koju mu je dao je bila da je morao prirediti festival dijeljenja napuhane riže. I nakon toga Raghunadas je osjetio, taj festival se i dan danas prakticira u nekim dijelovima Indije, i Raghunadas je uputio molitve Nityanandi, kaže: nitko ne može dostići društvo gospodina Čaitanje bez tvoje milosti. Stoga želim ovo više sada nego bilo što drugo. Molim se za tvoju milost da mi je daš. Gospodin Nityananda je položio svoja stopala na njegovu glavu i rezultat toga možemo vidjeti da je sa Raghunadasa lakoćom dostigao oslobođenje u zapletenost materialističkog života. Iz tog primjera zapravo možemo naučiti da ako se sami želimo osloboditi svojih anarti i zapletenosti u svoje neke materialističke aktivnosti i obrazce koji nas uvjetuju ili sputavaju našem duhovnom napretku, fokus naše molitve i meditacije je zapravo Nityananda Prabhu. Primjera je puno, samo da vidim koliko sam vremena potrošio. Postoji primjer kojeg je dao Krishnadas Kaviraj Gosvami. Narottam Das Thakur također koristi taj primjer isti od Krishnadas Kaviraj Gosvamije, kad je, znamo svi tu priču, možda najpoznatija priča, najslavnija priča dvojice braće Jaga i Mada, koji su slovili kao vrlo grešni, bili su vrlo odani raznim oblicima grešnog djelovanja koji se možda za današnje pojmove ne smatraju toliko grešnima, ali tad su se smatrali. I njegove aktivnosti Mada su eskalirale do toga da je u jednom trenutku pogodio Nityanandu Prabhua zemljanom ili glinenom posudom u glavu. Do te mjere da je gospodinu Nityanandi sa čela potekla krv. Kad je gospodin Čaitanja to vidio, iz mjesta je manifestirao svoj ugra oblik gospodina Krišne, manifestirao je svoju čakru, mistično se manifestirala. Međutim, Nityananda, budući da je ocean milosti, im je oprostio i zapravo je on počeo moliti u njihovo ime gospodinu Čaitanji da ih poštedi. I rekao im je: ne u ovoj inkarnaciji, mi smo tu da dijelimo milost, da izbavljamo palo uvjetovane duše, koliko god uvredljivi bili. Stoga molim te i ti djeluj u skladu sa tim raspoloženjem. I na koncu su priča o Jagavi Madovi ide dalje i dugo traje. Oni su milošću, dirnuti milošću Nityanande Prabhua, postali su bakte, postali su zapravo praktikanti Gaudiya Vaishnavizma i praktikanti krenuli su duhovnim putem, odrekli su se svih svojih grešnih obrazaca i postali su zapravo duhovno napredni u konačnici. Međutim, Balaram, odnosno Nityananda, uprko svojoj moći uvijek zadržava taj svoj stav i položaj sluge gospodina Čaitanje. Uvijek možemo ga vidjeti u nekim njegovim opisima, uvijek gleda kako da asistira Čaitanju Mahaprabhu i vrši neku vrstu službe za Krišnu. Krishnadas Kaviraj Gosvami spominje u Čaitanja Charitamriti Adi Lila 542: Ekale Išvara Krišna Arasaba Britya Jarejajčana Čaja Sej Tajče Karenitya. Gospodin Krišna sam je izvorna božanska osoba, vrhovni kontrolor, i svi drugi su njegovi sluge. Oni plešu onako kako ih on navodi. Čak i gospodin Balaram voli biti sluga gospodina Krišne. Preuzima razne uloge, postaje obuća, štap, niz drugih stvari za njega, osobno ga služeći na toliko načina. Isto tako i Nityananda služi gospodina Čaitanju, znači baš kao što je Balaram bio uvijek na službi, na raspolaganju za službu gospodinu Krišni. I danas slavimo pojavu gospodina Nityanande i to je vrlo esencijalan dan za nas u Gaudiya Vaishnavizmu, svjesnosti Krišne. Međutim, ne slavimo samo dan njegove pojave. Nismo se okupili tu koji je bio u petak po vajšnavskom kalendaru. Zapravo, ono što slavimo je njegova prisutnost i njegova dostupnost svih ostalih 364 dana u godini, a ne samo dan njegove pojave. Bhaktivinoda Thakur opisuje u svojim knjigama da kada se aspirirajući bhakta moli svom duhovnom učitelju ili kad se moli
za pomoć nekom prethodnom ačariji koji je napustio tijelo i otišao recimo u duhovni svijet ili u neke druge zabave, ne znamo ni gdje ni koje, ili samo dok nudi hranu Gospodinu, pučuje molitve svom duhovnom učitelju, koji može još biti živ na ovoj planeti, ali je negdje drugdje. Onaj koji omogućuje razmjenu svih tih energija, koji omogućuje da se svi ti procesi odviju, je zapravo gospodin Balaram. Znači, osoba se može moliti Šrila Prabhupadu, možemo meditirati na nekog drugog vajšnavskog ačariju, na Bhaktivinoda Thakura, na bilo koja, na Yamunačariju, i možemo mu se moliti. I kaže, gospodin Balaram stvara vezu, kao Paramatma telefon, stvara vezu između tog bakte koji se bori u ovom materijalnom svijetu da duhovno napreduje i toga čarije koji je u duhovnom svijetu. Ako treba, kaže Bhaktivinoda, povući će ga za rukav i reći, hej, onaj bakta tamo u materijalnom svijetu ti se moli. I kaže, i taj ačarija, posredstvom energije Balarama, posredstvom energije Nityanande, asistira aspirirajući duh tog bakta u materijalnom svijetu. Stoga danas slavimo Nityanandu Prabhua jer je dostupan svih 365 dana u godini za naš duhovni napredak. I uvijek je tu za nas. Zapravo, ko je dostupniji od Nityanande Prabhua? Naš duhovni učitelj sad može biti u Americi, u Indiji, može biti da je napustio tijelo. Međutim, Balaram je tu, koji omogućuje taj tok energije, ačintja šakti, nepojmljive duhovne energije. Stoga on u istinu prvi i glavni izvor inspiracije za sve nas u našem duhovnom životu. Nityananda Prabhu je predvidio još davno u razgovorima sa samim Dživa Gosvamijem da će se veliki hram podići u Šita Majapuru, koji će donijeti svjetlo čitavom svijetu. I naš Sankirtan pokret kao jedan od svojih rezultata upravo ostvaruje to proročanstvo. Ostvaruje proročanstvo koje se toliko već dugo provlači. Fascinantno koliko se dugo već spominje taj hram u proročanstvima prethodnih ačarija, da seže čak do gospodina Nityanande. Bhaktivinoda Thakur ga je spominjao u svojoj prozi, u svojim pjesmama, Ačintja Mandire, kaže, imam viziju kako s druge strane Gange vidim, izdiže se nepojmljivi hram. I kao što je Nityananda Prabhu propovijedao po naredbi Šri Chaitanya Mahaprabhua, tako i predstavnik Šri Chaitanya Mahaprabhua, duhovni učitelj i osnivač ačarija našeg međunarodnog društva za svjesnost Krišne, Šrila Prabhupada, je zapravo propovijedao tu istu poruku u kontinuitetu s njima i govorio je nama da širimo transcendentalno znanje i tu samilost sa knjigama, transcendentalnom literaturom kao osnovom. U Chaitanya Mangali spomenut je jedan jako mistični, ezoterični kontekst identiteta gospodina Nityanande i njegove pojave. Opisano je da je Narada Muni, koji je imao kao transcendentalni putnik pristup svim duhovnim i materijalnim svjetovima, posjetio Boga u duhovnom svijetu na Goloka Vrindavanu i on mu je saopćio svoju namjeru da će se uskoro pojaviti kao gospodin Chaitanya i širiti Sankirtan pokret u materijalnom svijetu. I rekao je, a sada odi Balaramu i reci mu da želim da se on pojavi opet prije mene kao gospodin Nityananda. U to vrijeme Balaram je bio u Švetadvipi i Narada Muni mu je prišao i rekao mu je da me svešni gospodin saopćio svoju namjeru da se pojavi u materijalnom svijetu kao Šri Chaitanya. Gospodin Balaram, ekstatičan kad je čuo namjeru gospodina, odlučio se odmah početi pripremati da se pojavi prije njega kao stari brat ponovno kao gospodin Nityananda. Narada Muni je već krenuo dalje, a Balaram mu je viknuo, hej, čekaj malo, a gdje si ti krenuo? Hoću da i ti dođeš sa nama. I tako se, i da se ti sa mnom pojaviš prije njega. Tako se Narada Muni pojavio kao Šivas Thakur. Zapravo da vidim, imam tu bilješke neke. Da, pojavio se kao Šivas Thakur, a Balaram se pojavio kao Nityananda. I sve to prije nego što se gospodin Chaitanya pojavio. I tako su se pojavili, širili evanđelje čistog predanog služenja prema Krišni sa ljubavlju. I dostizanje te razine postojanja za ljudsko biće je zapravo nezaobilazni cilj sve vedske literature. Zaključak svih spisa na koje nas upućuju. Svih darmi, svih religijskih obreda, rituala dostižu svoj vrhunac zapravo u predanom služenju Krišne, u bhakti yogi, odnosno u djelovanju u skladu sa svojim vječnim konstitucionalnim položajem. To je potvrđeno u Chaitanya Charitamriti,
Made Lila 1972, gdje Vallabha Bhattacharya kaže, ovo ću pročitati sad, moj dragi gospodine, ovo je poznati stih koji će Šrila Prabhupada voli citirati u svojim lekcijama. Moj dragi gospodine, onaj tko uvijek drži tvoje sveto ime na svom jeziku, postaje veći od iniciranog brahmane. Iako je možda rođen u obitelji psojedaca i stoga po matalnoj računici najniži među ljudima, on je ipak slavan. Ovo je prekrasan učinak pjevanja svetih imena Krišne. Stoga se zaključuje da se za onoga tko pjeva Gospodinovo sveto ime treba shvatiti da je izvršio sve vrste strogosti i velikih žrtvovanja spomenutih u Vedama, da se već okupao na svim svetim mjestima, hodočašća, proučio sve Vede, on je pravi pripadnik arijske rase. To je izvorni stih iz Šrimad Bhagavatama 3.33.7. Sad postoji puno referenci iz vedske literature o tim idejama dostizanja oslobođenja. Čućemo da ako osoba napravi ovo pobožno djelo ili ono pobožno djelo, dostići će oslobođenje. Ako posti na taj ili taj kadaši, sigurno dostiže oslobođenje. Ako umre u blizini Šila, dostiže oslobođenje. Ili čak ako kupi knjigu od Sankirtan Bhakte, ili ako samo dotakne knjigu u konačnici, ili ako pojede prasadam za 7 života, dostići će oslobođenje i tako dalje. Ima puno takvih mahatmija, određenih slavljenja određenih pobožnih djela opisanih u vedskoj literaturi. I da li je to istina i kako to pravilno shvatiti? Šrila Prabhupada razrješava sve te filozofske nedoumice jednim svojim potezom, jednom izjavom koju kaže: as long as you have a trace of material desire left, you must assume another material body. Odnosno u prijevodu, dok god imaš tračak materijalne želje da je ostao u srcu, moraš prihvatiti sljedeće materijalno tijelo. Drugim riječima, osoba mora dostići savršenstvo u bhakti jogi. Mora proći, ne može preskočiti, mora proći te nivoje, ruči, asakti, rođenje u gokuli, bava, prema i tako dalje. I onda će se vratiti nazad kući Bogu. Ali ne može to zaobići nekakvim dodirivanjem knjige, umiranjem pokraj Šila, postom, niti nekom drugom bliskom radnjom, brzinskom radnjom koja će zamijeniti sam proces. I sad osoba mora dostići te kvalifikacije. I sad se postavlja pitanje, dobro, ali šta ćemo sa svim tim obećanjima koje Vede daju? Za neke od tih informacija uistinu postoje reference u Puranama da će dostići oslobođenje, pogotovo za Ekadaši i tako dalje. Chandramauli vam je zapravo objasnio to jako lijepo u jednoj lekciji u Zagrebu u hramu. Kaže, to oslobođenje zapravo znači početak predanog služenja. Toj osobi se daje prilika da pristupi procesu bhakti joge. I to je sve. Drugim riječima, ne može nitko preskočiti i ne može nitko zaobići djelovanje u skladu sa vječnom naravi svoga jastva, svoga pravoga ja i dostići uspjeha da se prvo ne utemelji u toj istoj naravi. Niti ovim, niti onim pobožnim djelom. Pobožna djela mogu biti podrška duhovnosti, mogu dovesti do duhovnosti i djelovanje u skladu s tim, ali ne mogu je zamijeniti. Ne mogu zamijeniti djelovanje u skladu sa svojom naravi. I koja je to narav? Kaže, Dživera Svarupaha je Krišna Ranite Das, živo biće vječni sluga Krišne. Razina predanog služenja je razina djelovanja u skladu sa svojom vječnom prirodom. Stoga osoba, i to je zaključak zapravo sve Bhagavata literature i zaključak koji su potvrdili svi veliki ačarije. Sve ostalo što radimo prije toga može biti priprema, može biti trening i može dovoditi do toga. Ali ako ne dovede do toga, onda ta pobožna djela i svi ti vedski obredi i predradnje nisu izvršeni učinkovito i djelotvorno. Živo biće ne može dostići transcendenciju, ostati u njoj ako se ne utemelji u svojoj prirodnoj bhakti. Jel? I ovisno o tome koliko su bhakte, članovi našeg Sankirtan pokreta, svjesni toga da je uspjeh u ljudima i da je uspjeh u onome što su ljudi dostigli, ovisi i to koju od te dvije vrste iskona ćemo imati i u našoj zajednici. Postoji project driven iskon, odnosno iskon koji je pokretan sa projektima kao ciljem. I postoji onaj izvorni Nityanandin Sankirtan pokret, odnosno, ajmo reći,
To je people driven iskon. Iskon koji je pokretan sa ljudima kao ciljem. Ljudi, njihov život, njihov uspjeh, njihova sreća kao cilj, svrha zajednice, njihova svjesnost Krišne je autentičan duhov napredak. Znači broj knjiga, broj nekretnina, sredstva na računu, pa čak i lijepi odnosi su sredstvo koje treba voditi ka tom cilju. Ka Nityanandinom iskonu. Iskonu u kojem ljudi napreduju prema ljubavi, prema Bogu i ostaju utemeljeni u tome. Ne prestajemo mariti za njih dok ne dostignu taj cilj. A onda kad ga dostignu, onda marimo još više. Što se tiče iskona sa projektima u centru, on ima puno prilika u svojoj povijesti demonstrirati svoje rezultate. Imao je u fokusu knjige, novce, nekretnine, ciljeve, brojke. Ljudi su primarno bili doživljeni i percipirani kao sredstva, ne kao cilj. Upotrijebi, upregni, inspiriraj ovoga ili onoga da da donaciju, da podijeli knjigu, kupi ovu zemlju, sagradi ovaj ili onaj hram, podijeli knjige, prikupi, unovači nove distributere i tako se to gradi dok se sve u jednom trenu ne uruši i onda se gradi iz početka. Međutim, taj izbor je uvijek nekako na nama individualno. I da li ćemo imati iskon koji ima za cilj ljude, a da je sve ostalo pozdravljeno kao sredstvo, ili su sad ljudi zarotirali su se pa su ljudi sredstvo, a ovo je cilj. To su suptilne razlike, ali vrlo konkretne. I zapravo ono što je po teologiji Nityanande Prabhuva, koji je on, kad čitamo njegove opise iz čitanja Bhagavate, demonstrirao, Nityananda Prabhu je uvijek imao fokus na tome da izbavi osobe, da zadrži osobe i da osoba bude sretna i da osoba napreduje. Možemo vidjeti Shivas Thakur, čuli smo sad iz čitanja Mangale koji je identitet Shivas Thakura, da je to zapravo Narada Muni. Možemo vidjeti njegove molitve, opisane su u vajšnavskoj literaturi. Moli, moj dragi gospodine, molim te povećaj našu kongregaciju. To je njegova molitva. Konačni cilj, konačna meditacija je bava Shivas Thakura, kao jednog od glavnih članova Panča Tatve. I to nije moguće ostvariti ako ljudi nisu u centru meditacije, nego su sredstvo za dostizanje nekih drugih ciljeva. Ne možemo biti zapravo uspješni ako uopće ne znamo što je cilj. Cilj je pokazao Nityananda, pokazalo ga je, demonstrirala ga je Panča Tatva, vizijom i misijom i uprisutnio je i Šrila Prabhupada. Ali trebamo biti pronicljivi, pažljivi i dati si truda i studirati Šrila Prabhupada, njegov život, njegovu stavštinu, njegovu misiju, viziju i sve njegove instrukcije. Ja? Znači, mi smo ti, uzet ću primjer, recimo, vrlo je lako doživjeti na izobličen način određenu osobu koju nismo upoznali. Neku povijesnu osobu. Vrlo je lako dopustiti nekome da nam samo malo, ali značajno izobliči našu percepciju neke povijesne osobe, osim ako smo baš bili njegov sluga, asistent, proveli s njim puno vremena, onda možemo znati, onda nam ne može niko prodavati priču ko je on bio i šta je njegova misija. Ali ako nemamo to iskustvo, vrlo je lako da nam neko izobliči nečiju misiju, viziju, pa čak i doživlja njegove osobnosti, njegovog karaktera. Stoga, da bi znali, bili upoznati s time ko je Bhaktivedanta Swami, ko je Prabhupada, koja je njegova vizija, misija, koje su njegove instrukcije, koja je njegova unutarnja bava, raspoloženje, jel? Koje je raspoloženje gospodina Nityanande? Moramo zapravo postati studenti njihovih života. To je nešto s čim treba biti jako oprezan. To nije samo našao sam citat. Trebamo znati sve što je ta osoba zapravo proživjela i koju je poruku ostavila. Uzet ću jedan primjer, recimo, ona knjižica o dijeljenju knjiga. This is my request, ovo je moja molba. Može se napraviti cijela antologija, odnosno cijeli filozofski niz. I naslov niza može biti This is my request. Jel? Dok bi onda ta knjiga bila jedna u nizu. Pa onda možemo imati This is my request volume 1, This is my request volume 2, 5, 6, 7. Prabhupada je dao toliko requestova, toliko molbi. Na primjer, daću par primjera citata koje ovako znam iz svog sjećanja i studiranja njegovih knjiga. Kaže, pola mog posla je obavljeno, a druga polovica je Varna Ashrama Dharma. I This is my request imamo. This is my request volume 2. Ili pjevanje svetih imena. Kaže Prabhupada, of all the instructions of the spiritual master, the one to chant 16 rounds is the most essential. Od svih instrukcija duhovnog učitelja, ona koja se odnosi na pjevanje, na to da se mantra 16 krugova je najbitnija. Kaže, imamo This is my request volume 2.
Ili kaže, obožavanje božanstava, kaže Prabhupada, if you don't take to deity worship, you will remain impure. That's a fact. Kaže Prabhupada jednoj jutarnjoj šetnji. Ako se ne latiš obožavanja božanstava, ostaćeš nečist. To je činjenica. Kraj citata. Ili kaže Tamal Krishna Goswami da mu je Prabhupada jednom rekao u jednoj lekciji, there is no more fortunate man in the whole universe than the pujari of the Lord. Kaže, nema sretne osobe u cijelom svemiru od puđarija Gospodina. I imamo This is my request, volim koji već 6. Toliko citata, odgajanje djece u svjesnosti Krišne, koliko citata, izgradnja zajednice. Doslovno kaže Prabhupada, this is my request. Imamo sad već volim 7, 8. Ali, ne smijemo se dopustiti da nam neko skljaštri našu percepciju razumijevanja Prabhupadove ostavštine, njegovu cjelokupnu viziju, tako da nam selektivno, tendenciozno probere određene citate koji se odnose na njegovu službu ili na njegovo raspoloženje i da sad naš pojam njegovog lika, osobe, njegovog tijela i njegove misije bude reduciran samo na tu jednu dimenziju. Ako neko uistinu iskreno želi biti striktni sljedbenik Šrila Prabhupada, njegovih učenja, njegovog raspoloženja, njegove vizije i tako dalje, treba se potruditi, uložiti vrijeme i prostudirati. Ima toliko knjiga, mnoštvo literature koja ga uprisutnjuje. Navest ću samo par primjera koji su moji omiljeni uprisutnjivači Šrila Prabhupada i u ovom Prabhupada. By his example, Guru Das, Prabhupada Nektar, opet Satsvarup Goswami. What is the difficulty? Shruta Kirti, Chasing Rhinos with the Swami, Shema Sundar. I shvatiti njegov odlazak čitajući TKG's Diary, dnevnik Tamal Krishna Goswamija. Pročitati tomove i tomove knjiga, razgovori sa Šrila Prabhupadom, lekcije Šrila Prabhupada, knjige Šrila Prabhupada, za to su potrebne godine, potrebno je vrijeme, potreban je život sa tim sadržajem. A ne pronaći 10-20 citata koji se podudaraju sa našom službom ili našim raspoloženjem i laskati samom sebi u svom umu kako smo shvatili njegovo raspoloženje ili kako smo striktni sljedbenik Šrila Prabhupada ili radimo ovu ili onu aktivnost. To je predškolski nivo prakticiranja svjesnosti Krišne i ok, prakticirati svjesnost Krišne neko vrijeme i na predškolskom nivou, ali se očekuje u konačnici da osoba sazrije i dohvati cijelinu Prabhupadovog lika, djela i njegove ostavštine, koje je zapravo najvjernije predstavio esenciju misije Gospodina Nityanande. Biti izloženi toj mjesečini. Baš kako su je i demonstrirali ta dvojica braće, Nimaj i Nitaj, i pokazali u primjeru svojih vlastitih života kao Gospodinovi bakte. Hare Krishna, hvala lijepo predavanju. Htio bih zapravo pitati, zapravo možda komentirati ono što si rekao, znači za oslobođenje. Mislim da u krajnjoj liniji Krišna i Guru odlučuje o nečem oslobođenju. Mislim da je to dosta individualna stvar, koliko neko napravi nekih jagi ili ne. Ima jedna priča, kad sam čuo sa Guru Maharaja, čini se Sačidananda Swami Nisa o muslimanu koji je navršio nuždu. I znamo čini se na arapskom ili još na ovom perzijskom, da haram znači ono nešto kao vragu. I znači kad je vepar se zaletio na njega kad je vršio nuždu i to je bilo uz neku provaliju i onda je padao u tu provaliju i poginuo je i dostigao oslobođenje. Tako da mislim da li neko kupio knjigu ili ne, ili postio nekadaš ili ne postio, zapravo mislim da u moje osobno mišljenje u trenutku smrti kako nam je svjesnost, naravno da ćemo to osigurati tako što ćemo slijediti sve kako treba i principe ali čak i kad slijedimo sve kako treba, sve principe i sva žrtvovanje koje radili, ako postanemo ponosni, isto ne možemo, kako Šrila Prabhupada rekao, znači ako ostane taj tračak materijalne svjesnosti, ne može nići duhovni svijet. Tako da, ako možeš moliti još o tome malo nešto reći. Hvala ti, da. Znači, jako kratko ću odgovoriti samo, lijepo si sam objasnio. Kad sam te slušao, jedina asocijacija koja mi je pala na pamet je jedna instrukcija Bhaktisiddhante Sarasvatija, koja u jednoj rečenici objašnjava sve, a to je, kako ono rekao, moli kao da sve ovisi o Krišni,
a djeluj kao da sve ovisi o tebi. Znači, drugim riječima, učini sve što je u tvojoj moći, učini najbolje što možeš i prepusti Krišćin rezultat. Jam bapi smaram bavam ti džati ante kalevaram. Krišćan rekao, nešto stanje kojeg se osoba sjeća u trenutku napuštanja tijela, to stanje će i dostići. Međutim, Prabhupada objašnjava, dok god su materijalne želje prisutne u srcu, u trenutku napuštanja tijela, te vezanosti će remetiti taj bavam, smaram bavam. Stanje našeg srca i tekako utječe na taj smaram bavam u trenutku smrti. Stoga jednostavno, zaokružio bi to s tim, kako je Bhaktisiddhanta rekao, radi kao da sve ovisi o tebi, a moli se i ovisi o Krišni kao da sve ovisi o njemu, jer i ovisi. Teško shvatiti te mistične, ne možemo znati koje su kvalifikacije te osobe. Da li on dostigao oslobođenje, da li on dostigao u sljedećem životu predano služenje, pa to se odnosi na to. Postoje te mahatmije koje daju naglasak i slavu i naglasak i važnost određenim praksama u duhovnom životu i mislim da su te mahatmije tu s tim razlogom. Eto. Ima li još koje pitanje? U Chaitanya Lili, tko je bio Nityananda? Da li je bio brat gospodina Chaitanje, da li je bio prijatelj? Je li Balaram se pojavio kao brat? Da. Nije bio brat. Opisao sam na početku predavanja, sam pročitao povijesni kontekst njegovog rođenja, ko su mu bili roditelji, selo u kojem se rodio se kao 20 godina, koliko već prije njega, 10 i nešto, 15 godina prije. Tako da bio je pratioc. Da. Mislim da članovi Panča Tatve nisu svi u krvnom srodstvu. Oni su jednostavno tu zajedno po uređenju transcendentalnog sistema. Znači, mogu se reći da je bio prijatelj? Da, u Krišna Lili je bio brat. U ovoj Lili može se reći da je bio, sve su te informacije tek djelomično iscrpljivanje onoga šta su oni jedan drugome. Da, on je ekspanzija Krišne, mislim. U strogo materijalno povijesnoj slici on je bio njegov sluga, prijatelj i asistent i imao je vrlo povjerljivu ulogu u asistiranju njega u širenju Sankirtan pokreta. Da. I to je samo 1 promil informacije šta je on sve njemu. Da. Okay. Reci. Ima jedan detalj iz zabave o Džagaju i Madaju, kad je gospodin Chaitanya zagrlio Madaja, onda mi je rekao, stvarno si griješan, povrijedio si samu svevišnju božansku osobu Nityanandu, i onda ga je gospodin zagrlio i onda svojim pratiocima pokazao koliko su oni griješni, njegovo zlatno tijelo je pocrnilo. I to je jedan detalj onako koji se meni duboko urezao u srce, jer gospodin nam pokazuje kako su ti grijesi zapravo duboki i kako ih je milošću gospodina vrlo lako zapravo otkloniti. I isto na kraju te zabave se govori, svako ko čuje priču o Džagaju i Madaju i kako su im gospodin Chaitanya Nityananda dodijelili milost i oni bivaju izbavljeni. Tako da je velika dobrobit slušati samo te zabave i slave zapravo gospodina Nityanande i gospodina Chaitanya, onda i mi zapravo se pročišćavamo od tog crnila. Da. Opisano je u Prabhupadovim knjigama da kad osoba dostigne neku razinu ukusa, ruči, asakti, to su dosta napredni nivoji, onda napuštajući tijelo rađa se u onom svemiru gdje Krišna provodi svoje zabave. Krišna je, kao što je sada na ovoj planeti prije 5000 godina bio prisutan, u faznom, uvijek postoji neki svemir u cjelokupnom materijalnoj domeni, 1/4 gospodinove kreacije, koji u faznom pomaku i kasni za ovim svemirom gdje je sad prije 5000 godina. Jel? I ukoliko je osoba visoko kvalificirana,
bit će prenesena, transferirana u taj svemir, na tu zemaljsku planetu gdje je Krišna prisutan sa cijelom svojom pratnjom i parafernalijom i gdje provodi svoje zabave. Osoba se rađa tamo, živi sa Krišnom, jede sa Krišnom. Nema mobitela više, nema Instagrama, Facebooka, nema svih tih kontaminacija. To je jedan vrlo jednostavan seoski život, a Krišna je osobno prisutan. I kad proživi taj još jedan život sa Krišnom, u tom životu zapravo osoba dostiže to šta kaže Prabhupada, no trace of material desire left. Znači, taj zadnji tračak iščezava, jer ako proživiš cijeli život u Vrindavanu sa samim Krišnom, u pratnji njegovih, u društvu njegovih pratioca koji su skupa s njim došli iz duhovnog svijeta, onda stvarno o čemu pričamo. Tu osoba, tu dživa tatva dostiže to savršenstvo pročišćenja i konačnu kvalifikaciju da se vrati u duhovni svijet. Tako da, zapravo, a ovaj život i ovaj proces koji nam je Prabhupada dao ima potenciju da nas kvalificira za takvo rođenje. Tako da nismo daleko, a opet smo jako daleko. Svašta se može desiti na putu do raja. Očito ovisi o nama. Puno toga, da. U tom izlaganju si naveo puno naslova koje treba pročitati, prakticirati i tako dalje. Većina je i na engleskom, možda neki i na bengalskom. I sad me interesira... Na usta stavi mikrofon, Prabhuji. Sad me interesira konstatacija Šrila Prabhupada za prakticiranje bhakti joge. Dovoljno ti je samo to što sad imaš, ništa više. Može biti i nepismen, može biti i gluh, može biti bilo... Samo ako imaš volju i želju, naći ćeš nekoga ko će te podučiti kako voliti Krišnu. Znači, ne trebaš toliko naslova čitati. Mene interesira sad gdje je tu ta sredina. To je jako individualno. I Prabhupada je sam rekao da, njegove knjige su Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam, Čaitanja Charitamrita su dovoljne. Ali recimo, ja sam došao u pokret, u ovaj proces sa 16 godina. I već sam sa 16 godina intenzivno čitao Šrila Prabhupadove knjige i mislim, ako su desetljeća života pred tobom još, nije loše, ako imaš vremena, nije na odmet, tako. Ne, individualno je, stvarno individualno, od osobe do osobe. Na neki način Paramatma malo vodi osobu i daje mu inspiraciju. Pročita ovu knjigu, ili odi na ovom svetom mjestu, odi na ovaj festival, druži se sad s tim baktama. Krišna jako iznutra vodi osobu i kad sam nabrajao ove naslove, ja sam samo to govorio u kontekstu onoga ko ima raspoloženje da je jako striktni sljedbenik Šrila Prabhupada i ima postoje pojedinci koji imaju to raspoloženje kao ja znam šta je Prabhupada htio. I u tom kontekstu ja sam nabrajao biografije, knjige o Prabhupadovom životu koje su pisali njegovi učenici, njegovi suvremenici koji su s njim živjeli, išli na njegova putovanja, asistirali ga, vodili dnevnike, evidencije. Ima jako puno materijala i onaj ko je zbilja zainteresiran i ima afinitet da Bhaktivedanta Swamija želi prostudirati, shvatiti, spoznati, dokučiti ga šta je, o čemu se tu radi. Htio sam reći da ima pregršt materijala i da se ne može njegova misija, vizija i njegove želje reducirati na svega 20 citata. To je bio smisao mog navođenja knjiga koje ja osobno imam doma, koje uživam čitati i koje ne kažem da su nužne i drugima da ih čitaju. Jako individualno, da, to si dobro rekao, ima jako puno primjera osobe koje su doživjele savršenstvo u duhovnom životu sa jako malo literature. Ali opet, evo recimo, Čaitanja Bhagavata. Ako neko ima vremena, zna engleski, dostupno može se skinuti sa interneta u PDF-u, pa što je ne bi čitao, ne? To su opisi gospodina Nityanande koji su pisali i gospodina Čaitanja koji su pisali, to nije samo duhovna literatura, ta knjiga ima snagu pisanog povijesnog dokaza. U povijesti kao struci postoji taj institut pisani povijesni dokaz. Jel? Arheološki iskopi se svrstavaju pod materijalne povijesne dokaze, a postoje pisani povijesni dokazi. Čaitanja Charitamrita i Čaitanja Bhagavata su pisani povijesni dokazi o životu gospodina Nityanande i nije na odmet, kako si rekao, pročitati njih. Ako osoba
ima vremena i kapaciteta i tako. Ali priznajem da nije nužno i možda je najbolje posavjetovati se sa duhovnim učiteljem. Uvijek kažem, jedno pitanje, kad putujemo, ja i moj duhovni učitelj Praladananda s vami, i onda dođemo u neke centre gdje su njegovi učenici. I onda ja ohrabrujem svoju braću po Bogu, pa ajde odi na Daršan malo skoro. I oni mi kažu, pa ne bi sada pa ne znam šta bi mu rekao, ne znam što bi ga pitao. Ja kažem, postoji jedno pitanje koje uvijek pali, koje uvijek možeš pitati duhovnog učitelja na Daršanu i to je dobra polaznična točka za razvoj razgovora s njim. A to je, koji bi bio moj sljedeći korak u duhovnom životu? Jel? To je uvijek dobro pitanje, dobar tip. Priđi duhovnom učitelju i iz tog se može razviti uvijek zanimljiv razgovor. Duhovni učitelj je opunomoćen od Krišnine šakti da prepozna gdje je učenik sada i što mu je sljedeće činiti. Tako, evo, to je jedno pitanje koje može svak svom guru pitati koji je moj sljedeći korak u duhovnom životu. Ako je to čitanje Bhagavate Džaja, možda će guru reći nešto drugo. To je jedna sigurna metoda kako možemo, recimo, pristupiti tomu. Eto, ok. Možemo tu stati. Aha, da, tu ćemo stati. Da. Hvala na pažnji. Hare Krishna. Hare Krishna.
Nidananda